raditi. Ja bih svakom predložila doista, preporučila to neprestano cjeloživotno obrazovanje. Mislim da to čovjeka prvo čini mladim. Da tvoje kognitivne sposobnosti puno sporije recimo padaju. Naravno da je to individualno, ali ja vjerujem barem iz mog osobnog primjera da to funkcionira i da je jako važno. Uvijek učiti nove stvari. Što ti o tome misliš? Ja mislim da je to jako bitno i to se ovaj moj poslovni aspekt rada na tome i bazira. I to uopće nije teško. Znači danas, čak i ako čovjek sam odluči ulagati u sebe, ima ove Coursera jedan, pa Udemy, ne znam, i takve platforme koje su pogodne za nekakva mikroučenja, gdje mogu naučiti neku vještinu u principu za 3 tjedna. I onda su oni u biti i sami zadovoljniji sa sobom, a i mogu nešto novo... Evo čime se ti baviš? Evo, ja se bavim sa zidanjem. Mene je fasciniralo to kako čovjek može složiti jednu ciglu na drugu, pomiješati sa nekakvom pjeskom. A ja sam shvatila da se baviš i stolarijom, da si izučio. Da, tako. Znači, bavim se, zanima me stolarija, zanima me zidanje i to, zato jer to mi daje jednu određenu vrstu distrakcije, da mogu raditi nekakve intervencije u prostoru koje onda tamo ostanu za stalno.